konferencije su jako bitne. Bitne su da se prepozna trud koji je uložen u program filmske pismenosti. Tu imamo i mladih koji su tu da vide da je to bitno, da vide da mogu od toga itekako steći i znanja i zadovoljstvo u učenju, a to je lijepo. Rekao bih da ova današnja konferencija ima veliki značaj što predstavlja jedan pomak. Nadam se prije svega pomak u suradnji sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja, u suradnji sa odgojnim i obrazovnim ustanovama i u njihovom shvaćanju i percepciji koliko je filmska pismenost, koliko je filmska umjetnost bitna u razvoju budućih generacija. Ali prije svega naravno da ćemo punu podršku HAVC-u u ovom projektu filmske pismenosti, naravno zajedno sa medijskom pismenošću koja je još bitnija, jer je to puno širi pojam u razvoju kritičkog razmišljanja budućih generacija koje se nažalost danas informiraju iz raznih izvora koji su često nepouzdan. Smatram da su konferencije iznimno bitne jer su odlično mjesto za spoj i znanosti i edukacije i nastavnika i onih krajnjih korisnika. Ako pričamo o filmskoj pismenosti, to su učenici. Potrebne su sve razine obrazovnog sustava uključiti kako bi se filmska pismenost mogla sustavno organizirati i realizirati u obrazovnom sustavu obrazovanja i izvaninstitucionalnom. Danas se u filmskoj industriji nudi niz kvalitetnih filmova, ali tako i s druge strane onih koji možda i nisu primjereni djeci. Na nama je, edukatorima, da uputimo djecu što je kvalitetno, a što nije, naravno kroz ovakve obrazovne sadržaje, a zato je ova konferencija koja je danas bila ovdje upravo dobar način kako nama edukatorima približiti filmsku umjetnost. Jako je važno djecu filmski obrazovati, to bi je po nekim preporukama to ide od predškolskog uzrasta, to je ono što mi zapravo radimo i važno je dati im cjelokupan pristup filmskoj pismenosti, odnosno imate edukatore koji će s njima razgovarati i prije, ali poslije filma, ali najvažniji su tu zapravo prosvjetni djelatnici, odnosno učiteljice, nastavnice hrvatskog jezika koji veliki dio moraju napraviti i na nastavi. Odnosno naše priručnike koje mi pripremimo za filmove, da s njima, s djecom prodiskutiraju na satu hrvatskog jezika što su vidjeli i što mogu kritički, odnosno koje poruke mogu izvući iz onoga što su pogledali. U školi bi više voljela učiti o filmu, pogotovo možda na hrvatskom. Neke općenite stvari, neka kultura, tako da znaš kad ti neko kaže joj, si kad pogledao Casablancu, onak da ne blenu ljudi kao čekaj šta je Casablanca. Tako da za neke ove kultne filmove bi voljela biti da smo bar upućeni kao aj pogledaj da znaš, to bi mi bilo da značilo bi mi. HAVC će nastaviti sa svim svojim aktivnostima i sa svim svojim projektima. Dani filmske pismenosti u kinu, Mala škola filmske pismenosti, kino, igra, film, izdavanje, pisanje filmskih priručnika i metodičkih priprema, a nastavit ćemo naravno i sa našom željom da kurikulumi što prije vide svjetlo dana u osnovnim i srednjim školama.